zašto na očajan vapaj majke policija nije reagirala. Snimka moje djece kako urlaju, tata nemoj nas, molim te, a vi ništa ne radite. Za to je vrijeme pijani otac ovo napravio svojoj kćeri. Ja kad sam vidjela svoju, ja sam mislila da je moj život gotov. S 15 šavova od operacije karcinoma ona je došla spasiti svoje dijete, jer policija nije. I rekla mi je, mama, ja sam znala da ćeš ti doći. Provjereno, u četvrtak u 22:30 na Novoj TV.